Testiramo od Patexa Total Gel koji se može zalijepiti na sve žive materijale, izuzev ova 2-3 koja su navedena da ne može. Na uputstvima piše kako se postupa sa njim, u biti treba ga namazati na jednu plohu, stisniti i pričekat 24 sata da učvrsti kako treba. A ova ovdje daska je idealna da testiramo na nju ovu ukrasnu traku šta se odlijepila. Pa ajmo vidjeti. I evo, prošlo je 24 sata, ajmo skinuti ove držače stege. Ovo je uhvatilo i to zbilja dobro uhvatilo. Znači odradilo je svoje. A ono što još ima za spomenuti je drška od ovoga kišobrana. Doduše nisam snimio kako je lijepim, ali nema veze. U pitanju je drška koja je spala sa ovoga, tu smo namazali. I bome drži. Nadajmo se da će tako i ostati.